Kako napreduje prikupljanje potpisa za raspuštanje sabora? Ovo je trenutak istine koja će biti potpuno jasna za nekoliko dana tko ima kakve motive. Hrvatski ljudi nisu laboratorijski miševi. Znamo da ti miševi u eksperimentima kojima se bavi HDZ i usude se upotrebiti tu riječ, da ti miševi na kraju ugibaju. Hrvatski građani nisu laboratorijski miševi. 70% građana i više iz dana u dan je za izbore. Mislimo da tu volju treba poštivati i radi te volje i radi interesa hrvatskog naroda i hrvatske države. Imat ćemo dovoljno potpisa, taman toliko dovoljno i više nego što je dovoljno, da o zastupnicima MOST-a u tom trenutku ovisi hoće li učiniti ono nužno ili će dopustiti da ih HDZ, što najavljaju, čerupa iz dana u dan i da ih motiviraju. To je li njima? To je pitanje njihove savjesti, odgovornosti, vjere u vlastitu snagu da na izborima ponovno izbore nekakvu podršku. Ovo je vrijeme u kojem smo već vidjeli kako se HDZ-ovci ponašaju 2011. godine. Dakle, s onim pipcima koji imaju u represivnom aparatu, nemaju puno. Oni su skloni dizati lažne policijske prijave protiv istaknutih opozicijskih prvaka. To smo vidjeli 2011. Mršića, Obersnela, Piculu. Dakle, tim ljudima ne treba vjerovati ništa. Jesu li svi SDP-ovci i HNS-ovci potpisali? Jesu, ili ako nisu, budu za pol sata. Manjine? Imate li na svojoj strani dakle, manjine? Dakle, kažem vam, računamo na više od 64 i računamo da sa MOST-om, s MOST-om je to preko 76, da se ide na izbore i što je zlo u tome? Dakle, to je volja hrvatskog naroda i to što prije. Ja sam rekao u jednom trenutku ovdje u Saboru prije nekoliko dana da je 9. mjesec zadnja. Ali realno, neodgovorno je ljude razvlačiti i tretirati kao laboratorijske miševe u eksperimentu koji bi trajao do 9. mjeseca. Dakle, sve se to može, ako ima i malo dobre volje i savjesti, učiniti vrlo brzo. Naravno, ja sam svjestan da ima zastupnika koji znaju da će se na izborima teško izboriti za novi saborski mandat. To su prije svega ova trojica odlikaša koji su otišli iz MOST-a. Oni više ne mogu ući u Sabor i učinit će sve da se zubićima drže za saborske stolice. Dok kada prognozirate rješenje ove krize, koji je rok po vama? Čekamo, gledamo. Dakle, sva ova glasanja o nepovjerenju za nas u ovom trenutku taktičko sredstvo, odnosno instrument, da se Hrvatski sabor ovakav u ovom sastavu raspusti, da idemo na izbore što prije i da Hrvatska dobije vladu koja se neće sramotiti ni u Londonu, ni u Parizu, koja nije u stanju izdat državne obveznice. Sada nam takve ljude, među ostalima, nude za mandatare, pa dosta eksperta. Ali se tvrdi da ima novu većinu. Okej, okay, idemo vidjeti. Mislite li da će manjine biti te koje će odlučiti kako se to rješava?